O Božjoj pomoći. Kakva je šteta što većina ljudi živi svoj život osjećajući se napuštenima od Boga. I nije to zato što ih je naš nebeski Otac lišio svoje ljubavi, već zato što nisu uspjeli sebe prepoznati kao njegovu voljenu djecu, ni priznati potrebu za njegovim mudrim vodstvom. Nakon napuštanja fizičkih tijela, takve duše osjećaju očajničko, zakašnjelo pokajanje i sram, jer su se bili ograničili materijalnim svijetom. I nijedna poštena kazna neće promijeniti ono najvažnije. Potračen je život dan od Boga. Gospodin je kuća suza za djecu koja ne shvaćaju da ih nenaklonost njemu lišava njegove ljubavi. Toliko se toga razjašnjava čovjeku ukoliko prepozna i doživi mudri očinski osjećaj Gospodina. Njegov život dobiva toliko smisla. Kakvu potporu snaga svjetla čovjek osjeća u svakome trenutku svojega života. Kakvom je odgovornošću ispunjen njegov život ako sebe smatra dijelom svemira kojemu služi svojim duhovnim uzdizanjem. Evo parabole o tome. Mudar čovjek upita Boga: Bože, zašto ljudi tvoju mudrost nazivaju bezumljem? Zašto im ne objasniš da je bolje živjeti u vjeri nego u sotonskoj tami? Gospodin odgovori: Nemam ništa za reći ljudima. Sve sam im rekao dajući im dušu, koja je dio mene. Mudrac nije razumio, ali ljudi to ne osjećaju. Potrebno im je objašnjenje, inzistirao je. A Gospodin mu je rekao: Ali ti si uspio prepoznati svoju dušu kao iskru Gospodinova svjetla, a ako drugi nisu, onda ih je Sotona zarobila. Takva je tužna i bolna kazna za moj božanski dar slobode izbora svoga puta. Meni nije moguće razgovarati s ljudima koji su odabrali put tame. Upravo njima moja se mudrost doima bezumljem. Pouka je parabole da Bog ne može dati ništa onima koji ga ne priznaju, a bez njegove pomoći ne mogu ni povjerovati da on postoji. Kako Bog može dozvoliti da se na svijetu dogodi takva propast? Oni plaču, a ne shvaćaju da je upravo njihov nedostatak vjere doveo svijet do ovoga. Gospodin suosjeća s onima koji imaju vjere, a žive u ovom svijetu jer zaslužuju bolje, no on nema drugog svijeta za živuće. Ljubav prema djeci nerazdvojiva je njihovim roditeljima, kao što je nerazdvojiva Bogu, koji je za svakoga od nas smanjio sebe u božansku iskru koja se naziva našom dušom. Gospodin nas voli, a činjenica da to ne shvaćamo naša je velika tragedija. Oni koji su lišeni osjećaja roditeljske ljubavi ne mogu imati istinsku ljudskost. Prema Božjem planu, ljudi bi stalno trebali osjećati prisutnost njegove zrake i unutar sebe i iznad sebe. A Božja milost tom zrakom trebala bi im uvijek biti nerazdvojiva. Pa što je milost Božja? Kako osjećamo Božju prisutnost u svojim životima? Samo trebate otvoriti oči vaše duše. Svatko je doživljava različito. To se događa jer naše duše posjeduju različite kvalitete. Nekome se može iznenadno učiniti kako ga obasjava svjetlo, što se stvorilo nijotkuda. Netko može osjetiti miris kako odiše, a netko može istovremeno osjetiti mnoge neuobičajene senzacije.
Milost je iznenadno shvaćanje da je Gospodin izlio svoju ljubav na tebe. Milost je dodir nevidljivog svijeta prema duši kada mu se duša potpuno otvori. Božja ljubav može se osjetiti u hramu. Zemaljski svijet može postati izvorom milosti. Ako možete pustiti suze radosnice opažajući ljepotu zemlje, to znači da je vaša duša prepoznala Stvoritelja u njegovim kreacijama. Ne znate kako to definirati, niste toga ni svjesni, ali tako je. Milost je uzdizanje duše prema nebu, a Gospodin stalno nastoji osigurati da osjetimo taj let. On se pokušava na svaki način manifestirati u ljudskoj svjesnosti, jer to je puno teže postići nego što je dodirnuti dušu. A ako ste iznenada doživjeli neobičan dodir i prihvatili tu činjenicu, to znači da se u jednom trenutku vaša svijest ujedinila s vašom dušom, koja je u stalnoj potrazi za novom iskrom Gospodinova svjetla. Tužno je što su ovakvi trenuci milosti tako rijetki u ljudskom životu. Neki ljudi čak i ne znaju o čemu se radi. No oni koji su jednom osjetili ovu očajničku sreću, rijetko se potpuno udaljavaju od vjere. Ova sreća ostaje u njihovu umu. Djevojka je sanjarila o ljubavi. Moja će duša biti tako puna svjetla kada se zaljubim, razmišljala je. I srela je mladića i zaljubila se u njega. No on je nije volio, što djevojka nije mogla podnijeti. Osjećam se tako loše, tako je mračno u mojoj duši. Je li ljubav uistinu takva? A Gospodin joj reče: ljubav nije ni svjetlo ni tama, već veliki osjećaj s mnogo lica u isto vrijeme. Ljubav može biti svjetla jedino ako je uzajamna. Ali ipak i ljubav koja otežava bolja je od nepostajanja ljubavi, jer nije zao, već tužan osjećaj. Ja sve vas volim ovakvom ljubavlju, ljubavlju koja je meni na teret, i doživljavam svijetle osjećaje jedino kada je moja ljubav za ljude uzajamna. Sposobnost da čujemo Gospodina u većoj ili manjoj mjeri dana je svakome od nas. Čini se kao da nam netko govori: trebate učiniti upravo to. O čemu ovisi ova sposobnost? Ovisi o volji. Ako se nečija duša obazire na zrake kao na mudre agente raja, onda osoba čini djela čija se ispravnost može prosuditi po njihovim posljedicama. No ako duša doživljava zraku u neznačajno malim količinama umjesto kao ubrzano strujanje, u takvoj duši nedostaje mudrosti. Zraka nije mudra kada se razbije u sitne iskrice, jer svjetlo je prije tok nego pojedinačna čestica. Mudrost je sadržana jedino u uređenom strujanju. Sićušna čestica jednostavno je ne posjeduje. Mudrost je stapanje čestica u cjelinu koja ima značenje. Čestica ne sadrži cjelinu, jednako kao što ni molekula jabuke ne pruža doživljaj njezina okusa. Bog svakome daje mudre zapovjedi, no ne doživljava ih svatko na ispravan način. Neopisivo je teško odrediti tko nas je pokrenuo na akciju. Ipak postoji način da se to sazna. Podešavajući na Gospodinovu frekvenciju kroz molitvu, primit ćete impulse svjetla i izbjeći fatalne pogreške. Ljudi koji nemaju most prema Gospodinu često se nađu u neugodnim situacijama i zlo ih odvede na pogrešan put. Možemo procijeniti voli li netko Gospodina ili ne
po broju neobičnih podudarnosti koje mu se u životu događaju. Jer ljubav prema Bogu ne ostaje neuslišana. Bog pomaže onima koji su ga spoznali. Evo parabole o tome. Kako to da nikad ne dospjevaš u nevolju? Čovjeka su upitali njegovi poznanici. Jer mi Gospodin pomaže da izbjegnem neugodne situacije, odgovori čovjek. Što trebamo učiniti da bi nam Gospodin pomogao kao što pomaže tebi? Pitali su ljudi. Malo, a i puno, odgovorio je čovjek. To jest treba razmišljati o njemu stalno i moliti mu se, no glavno je voljeti ga. Ljudi mu nisu vjerovali, jer oni su živjeli bez Gospodina i poštivali zemaljske zakone, a ne nebeske. I zato njihovi životi nikada nisu bili ispunjeni mislima o Gospodinu. Na taj su način izbjegli duhovne napore, ali i užitke kontakta s beskonačnošću, gdje će ljudi živjeti nakon smrti. Bog čovjeku daje ne samo svoju ljubav, već i zaštitu u svemiru. Prvi je naravno anđeo, čuvar, no postoji i veliki broj drugih nebeskih entiteta koji dohvaćaju naše vibracije i kada nam se približavaju, postaju štitom od destruktivnih niskih vibracija koje su usmjerene prema nama izvana. Zbog toga trebamo razmišljati o njima, zahvaljivati im za njihovu neumornu pomoć, jer to ih ojačava, i ne doživljavati negativne emocije, jer one raspuštaju naše visokofrekventne zaštitnike. Čovjek se štiti na ovaj način. Svojim vibracijama privlači one koji ga mogu ili zaštititi ili uništiti ako je njegov duh potišten. Oni koji su mračni podržani su od entiteta kojima su skloni. Kada su blizu, ti entiteti čine sve da spriječe čovjeka da se riješi tame unutar sebe, jer inače će ovi pomagači izgubiti svoj izvor životne energije. Stoga stvaraju okolnosti koje čovjeku ne dozvoljavaju da prevlada svoje probleme. Kada Bog napušta čovjeka, to znači da on oduzima svoju zaštitu tako što uklanja bića svjetla od njega. Tome je kriv sam čovjek, jer Bog oduzima nebesku zaštitu onima koji emitiraju vrlo niske frekvencije. Anđeo čuvar posljednja je karika u otkazivanju zaštite. Lišavanje osobe njezina anđela čuvara gotovo uvijek vodi do smrti, jer je ovo svjetlo biće odgovorno za određene uvjetovane reflekse čovjeka. Kada ih čovjek izgubi, gotovo bez iznimke osuđen je na apsurdnu smrt i tada će nebeski sud odlučiti o kazni u skladu sa stupnjem tame te duše. No postoje i oni koji su otpustili svoje nebeske zaštitnike. Vlastitim tvrdoglavim poricanjem prisutnosti suptilne ravni postojanja, nevidljivih svjetova, te stoga i bića svjetla i Gospodina samog. Ovakve misli tjeraju bilo kakve svjetle nebeske vibracije, a ne samo anđele. Beživotna praznina okružuje takvog čovjeka i nebeska se bića okreću od njega. Svi ostali ljudi imaju svoje anđele čuvare i okrećući se njima ojačavaju most sa svojim spasiteljem. Prosvjetljeni ljudi koji ne razmišljaju o anđelu ponekad umiru na apsurdan način. To znači da je anđeo daleko odletio, jer potrebno ga je privući mentalnim obraćanjem. Anđelima je potreban izvor energije. Ako ne budete takav izvor za anđela, on se može udaljiti od vas kako bi drugdje prikupio životnu energiju.
Za vrijeme njegove odsutnosti može se dogoditi nesreća. Zato volite svog anđela i on će uzvratiti neumornom brigom. Češće ga dozivajte, nježno mu govorite. Ojačavajući most postaćete mudriji. Taj je most prvi korak u kraljevstvo Božje. Demon reče: ne mogu razumjeti zašto anđeli ne kažu ljudima da se njihova životna energija obnavlja ovisno o ljudima. I ako netko ne razmišlja o svojemu anđelu, on može odletjeti ili umrijeti. A anđel mu odgovori: nemamo se pravo nametati ljudskoj duši da bismo sebi produžili ili ojačali živote. Potrebno nam je jedino dobrovoljno nastojanje ljudske duše k svjetlu, kako bismo bili gore, iznad čovjeka i uz njega cijelo vrijeme. Demon se rekao: ali ja si ne mogu priuštiti da čekam nalet duše, jer nemam nikakvih drugih izvora života. Ako ne potaknem osobu da zgriješi, nestaću uništavilo. Sada je krivo vrijeme za naše vladanje, jer je previše svjetla na životu. Pouka je parabole da demonske sile progone čovjeka kako bi ga napravile svojim donorom. Stoga čovjek ne bi trebao biti ogorčen, pasti u očaj, ubijati, lagati ili zlo govoriti, jer to su osjećaji koji hrane snage tame. Usmjerite se prema svjetlu i tada vas snaga Gospodina neće napustiti. Teško je ne ugasiti plamen vjere u sebi, no bez njega Gospodin neće vidjeti vašu dušu dok ste živi. Ipak za Gospodina nema goreg nego kada mora lišiti osobu nebeske zaštite. To je još jedna neostvarena nada, još jedna duša izgubljena za svjetlo, još jedna zraka ljubavi prema njegovu djetetu koju je ono odbilo. Prihvatimo tu zraku, osjetimo je u našim srcima, ispunimo se dobrim i svjetlom koje daje život. Ljubav prema Gospodinu ne samo da nam pomaže u životu, nego također može dati smisao našim životima. Evo parabole o tome. Konj je ležao na travi, jer je bio preumoran da dalje nastavi orati zemlju. Pomisli: ili ću se odmoriti pa ustati, ili umrijeti. Obje mogućnosti sada mi se čine odličnima, jer tako sam umoran, to je nevjerovatno. Čovjek koji je orao zemlju s konjem, prišao mu je i legao kraj njega. Konj ga začuđeno upita: zašto si to učinio? A čovjek mu na to reče: ako ti umreš, i ja ću umrijeti, a ako ustaneš, i ja ću ustati. Jer ti si mi glavna potpora u životu, bez tebe ne mogu preživjeti. Konj je ponovo ustao nakon kratkog odmora i otišao u polje, vukući plug za sobom, a umorni čovjek hodao je za njim držeći plug. Konj pomisli: spasio sam čovjekov život, jer ga volim. Čovjek pomisli: konj mi je spasio život i zbog toga ga volim. A njegova želja da me spasi također je spasila i njegov život, koji je on bio spreman okončati upravo tamo i tada. Pouka je parabole da samo želja da spasi svoju djecu daje život Gospodinu. Njegovo bi postojanje bilo besmisleno kada on to ne bi želio. Ljubav prema njegovim stvorenjima ispunjava Gospodinov život. I vi biste trebali pokušati isto. Možda će vam ljubav prema Gospodinu dati snage da nastavite živjeti.